Derbi utakmice između Osijeka i Marina Kaštele nije bila od velike važnosti za obje ekipe, jer je odlučeno da će se elitni rang Superliga od sljedeće sezone proširiti, pa će tako prve četiri ekipe izboriti plasman u tu ligu. I Kaštelanke i Osječanke su to osigurale, pa je njihov međusobni dvoboj zapravo bio igra za prestiž. No motivirano su igrale i jedne i druge, kao da im je i bila važna utakmica. Gošće da potvrde prvo mjesto, a Osječanke da im se priključe i dokažu kako imaju kvalitetu za sam vrh. Prvi set pripao je Kaštelankama s 25:22. U drugom su Osječanke bile bolje s 25:21, a susret se, možemo reći, prelomio u trećem setu kada domaće crvene nisu znale iskoristiti dominaciju i prednost od 5-6 poena. Ispustile su to u završnici i Marina pobjeđuje na razliku 26:24. Slično je bilo i u trećem setu. Unatoč vodstvu Žok Osijeka, plave su uspjele u završnici preokrenuti rezultat i slaviti pobjedu s 25:23 za konačnih 3:1. Najbolja igračica u gostujućim redovima bila je nezaustavljiva Anđela Šiško, koja je uvjerena u osvajanje prvog mjesta u ligi. Planirali smo kad smo ušli, znači kad počela sezona, planiramo biti prve i bez obzira što smo sada definitivno u prvoj lizi, želimo biti prve. I sad nam još ostaje Poreč kao glavna prepreka, Osijek smo riješili i to je to. Osječanke pak žale što su izgubile utakmicu iako su pokazale da nisu lošija ekipa od Marine, no one su svoj cilj za ovu sezonu ostvarile. Nije nam bio veliki pritisak kao što je bilo protiv utakmice protiv Poreća, no naravno da smo htjeli pobijediti, ono bilo je puno i te utakmice je bila reklamirana ono putem Facebooka, putem interneta i ono bila mi baš želja da dobijemo tu utakmicu, ali eto, nismo imali sreće. Žao mi je možda na to utjecalo i bolest, jer stvarno četiri igračice iz prve postave su bolesne i igraju pod temperaturom, ali nije nam to nikako opravdanje, dale su sve od sebe u pojedinim završnicama setova i nekim trenucima jednostavno su malo poklekle. Ali nema veze, sad se najviše baziramo na juniorsko kadetsko prvenstvo koje slijedi i one čine najveći dio toga. Do kraja sezone Osječanke će tako moći uigravati ekipu za sljedeću sezonu, kada će se nakon godinu dana izbivanja vratiti u elitni rang, gdje uostalom i pripada mjesto osječkoj ženskoj odbojci.